Dobar dan, danas ćemo da radimo skup racionalnih brojeva, to je srežavanje nejednačina u vezi sa množenjem i dijeljenjem u skupu racionalnih brojeva. Pa krećemo sa prvim zadatkom. Riješi date nejednačine. Pod a minus 1 polovina x veće od 3 četvrtine. Datu nejednačinu ćemo da podijelimo sa minus 1 polovinom, znači dijelimo sa brojem koji je uz nepoznatu i dobit ćemo x je manje od 3 četvrtina dijeljeno minus 1 polovina. Primjećujemo da se znak nejednakosti promijenio, pa ovdje moramo da pazimo. Kad nejednačinu množimo ili dijelimo negativnim brojem, mijenjamo smjer znaka nejednakosti. X je manje od minus 3 polovine, jer pozitivan i negativan daju negativan. 3 smo podijelili sa 1 i 4 sa 2. X je manje od minus 1,1 polovina, pa ćemo ovo da predstavimo na brojnoj pravoj. Nacrtamo jednu pravu, predstavimo brojeve 0 i minus 1,1 polovina. Obzirom da ide da je manje i da je lijevo od minus 1,1 polovina i kružić će biti prazan. Da se podsjetimo, kružić je prazan kada imamo manje ili veće. Kad imamo manje ili jednako ili veće ili jednako, kružić je pun. I skup rešenja zapisujemo kao x element q, x manje od minus 1,1 polovina. Pod b, x dijeljeno 0,5 veće ili jednako od minus 2,4. Ovu ćemo na jednačinu da pomnožimo sa 0,5 i dobijamo da je x veće ili jednako minus 2,4 puta 0,5. X je veće ili jednako od minus 1,2. Predstavimo na brojnoj pravoj. Imamo brojeve 0 i minus 1 polovina. Ide desno i kružić će biti pun jer imamo veće ili jednako. Skup rešenja imamo da je x element q takvi da je x veće ili jednako od minus 1,2. Pod c, minus 1 četvrtina plus 2 trećine x da je manje od 3 četvrtine. Ovdje ćemo 2 trećine x da posmatramo kao nepoznatu, a minus 1 četvrtina će da pređe na drugu stranu, mijenja stranu, mijenja znak. 2 trećine x je manje od 3 četvrtine plus 1 četvrtina. Oznamo da je 3 četvrtine plus 1 četvrtina 1 cijela, pa imamo da je 2 trećine x manje od 1. Čitavu nejednačinu podijelimo sa 2 trećine i dobijemo da je x manje od 1 dijeljeno 2 trećine, to jest x je manje od 1 puta 3 polovine. X je manje od 1,1 polovina jer je 1 puta 3 polovine 3 polovine, a u obliku mješovitog broja to je 1,1 polovina. Da predstavimo na brojnoj pravoj. 0 i 1,1 polovina, manje od 1,1 polovina ide lijevo i kružić će biti prazan. Skup rešenja je x element q, x manje od 1,1 polovina. Sljedeći zadatak, isto riješi date nejednačine. 2 trećine puta x plus 3 četvrtine da je manje od minus 1 šestina. 2 trećine puta x posmatramo kao nepoznatu, pa ono ostaje na lijevoj strani, a 3 četvrtine prelazi na drugu stranu i mijenja znak. Imamo 2 trećine puta x je manje od minus 1 šestina minus 3 četvrtine. Tražimo zajednički za 6 i 4, to je 12, pa prvi razlomak proširujemo sa 2, a drugi proširujemo sa 3 i dobijamo 2 trećine puta x minus 2 dvanestine minus 9 dvanestine. Sređivanjem ove jednakosti dobijamo 2 trećine puta x manje od minus 11 dvanestina. Podijelimo čitavu nejednačinu sa 2 trećine i imat ćemo da je x manje od minus 11 dvanestina dijeljeno 2 trećine. Odnosno, x je manje od minus 11 dvanestina puta 3 polovine.
skratimo 3 i 12 i dobijamo gore 1, dolje 4. X je manje od minus 11 osmina, to jest x je manje od minus 1,3 osmine. Prikažemo to na brojnoj pravoj. Imamo brojeve 0 i minus 1,3 osmine. Manje ide lijevo i kružić će biti prazan. Skup rešenja je x element q, x manje od minus 1,3 osmine. Sljedeći primjer, minus 2 petine plus 1,1 polovina puta x da je manje ili jednako od minus 1,1 četvrtina. Ovdje 1,1 polovina puta x posmatramo kao nepoznatu, a minus 2 petine prelazi na drugu stranu, mijenja znak, pa imamo 1,1 polovina puta x da je manje ili jednako minus 5 četvrtina plus 2 petine. Tražimo zajednički za 4 i 5 to je 20, pa prvi proširujemo sa 5, a drugi sa 4 i dobijamo 1,1 polovina puta x da je manje ili jednako minus 25 dvadesetina plus 8 dvadesetina, to jest 3 polovine puta x je manje ili jednako minus 17 dvadesetina. Čitavu nejednačinu dijelimo sa 3 polovine, imat ćemo da je x manje ili jednako minus 17 dvadesetina dijeljeno 3 polovine. X je manje ili jednako minus 17 dvadesetina puta 2 trećine, skratimo 2 i 20 i dobijamo gore 1 dolje 10 i na kraju imamo rješenje nejednačine x manje ili jednako minus 17 tridesetina. Prikažemo to na brojnoj pravoj, imamo brojeve 0 i minus 17 tridesetina. Manje ili jednako ide lijevo, kružić je prazan, to je pun, i jer imamo manje ili jednako i skup rešenja će biti x element q, x manje ili jednako minus 17 tridesetina. Sljedeći zadatak, odredi najmanje cjelobrojno rešenje jednačine, minus 2,3 četvrtine minus 3 sedmine puta x da je manje od 11 četrnaestina. Minus 3 sedmine puta x posmatramo kao nepoznato, a minus 2,3 četvrtine prelazi na drugu stranu, mijenja znak. Pa imamo minus 3 sedmine puta x je manje od 11 četrnaestina plus 11 četvrtina. Tražimo zajednički sa 14 i 4, to je 28, pa prvo proširujemo sa 2, a drugi razlomak sa 7. Imat ćemo minus 3 sedmine puta x manje od 22 dvadesetosmine plus 77 dvadesetosmina, odnosno minus 3 sedmine puta x je manje od 99 dvadesetosmina. Podijelimo čitavu nejednačinu sa minus 3 sedmine. I pošto je minus 3 sedmine negativan broj, smjer znaka nejednakosti se mijenja. Imamo da x manje, veće od 99 dvadesetosmina dijeljeno minus 3 sedmine. To jest x je veće od 99 dvadesetosmina puta minus 7 trećina. Skratimo 3 99 sa 3. Tu će biti 1 i 33 i 7 i 28 sa 7 imat ćemo 1 i 4. Na kraju imamo rješenje nejednačine da x veće od minus 33 četvrtine, to je x je veće od minus 8,1 četvrtina. Da predstavimo date brojeve na brojnoj pravoj, imamo 0 i minus 8,1 četvrtina, već ide desno, kružić će biti prazan. I koji su, pošto nam se traži da odredimo najmanje cjelobrojno rješenje nejednačine, mi ćemo da se zapitamo koji su to cijeli brojevi koji su veći od minus 8,1 četvrtina, pa su to brojevi minus 8, minus 7, minus 6, minus 5, a najveći od njih je minus 8, pa dolazimo do zaključka da je najmanje cjelobrojno rješenje minus 8. To je to. Hvala na pažnji, nadam se da vam je
ovo sad malo jasnije. Doviđenja.